Zlata već 12. tjedan predano obavlja svoj zadatak i vrijeme je da joj posvetimo malo pažnje. Bez ikakvih problema naša Zlata održavala je naš travnjak po suncu i po kiši i nijednom se nije požalila. Bila je toliko dobra i marljiva da nam je sad već i malo žao što smo je gotovo zaboravili, pa smo odlučili nagraditi je jednim full service tretmanom. Prije samog početka čišćenja Zlatu smo ugasili. Također smo provjerili stanje nožića kako bi Zlata i dalje mogla besprijekorno obavljati svoj zadatak. Sve što će nam biti potrebno za čišćenje su meka četka te topla voda iz spužvica. Kako bi imali pristup teže dostupnijim mjestima i Zlatu što bolje očistili, skinuli smo prednju zaštitnu masku. Premda ova robotska kosilica radi i po kiši, ipak nije namijenjena da bi se čistila polijevanjem iz vrtnog crijeva. Par sati kasnije, baš na vrijeme za ljetni pljusak i nešto malo izmijenjena izgleda, Zlata, lijepa, uredna i čista, prionula je poslu.